Broj 6, obraćam vam se, potreban mi je savjet, na balkonu su mi golubovi napravili gnjezdo, izlegli jaja na kojima leži. U svakom slučaju, velik broj nas koji je živio po različitim stanovima, mijenjao adrese, zna šta znači problem sa golubom ili nekim drugim pticama kada negdje na otvorenim balkonima napravi gnjezdo, koliko tu bude nehigijene, koliko bude smrada, koliko bude ezijeta. Pa je pitanje da li je čovjeku dozvoljeno kada vidi da golubovi pravi takva gnjezda, da ta gnjezda uništi kako znači se oni tu ne bi nalegli, kako mu ne bi pravili problem i nehigijenom i peruškama i gugutanjem i mladim i svašta nešto. Pa je jedno veliko pravilo u islamu koje trebamo zapamtiti, a vezuje se za odnos čovjeka prema životinjama, kada insan doživi uznemiravanje od životinja, dozvoljeno je da spriječi to uznemiravanje. Nama se može desiti da nam se pojavi mravi u kući, može nam se desiti da nam u kući uleti pčela ili osa ili obad ili nešto. Imamo li se mi pravo braniti? Svakako da imamo. Tako da u ovom konkretnom slučaju nema nikakve smetnje da čovjek pokvari gnjezdo pticama, pa čak ako nađe i neka jaja, znači da ih pobaca kako bi se riješio tog ezijeta. Jer oni koji to nisu vidjeli, doživjeli, ne znaju kako to može biti velik ezijet, znači u pogledu izmeta, glasova, gugutanja, perja, dolaska, slijetanja, odlijetanja. To je znači jedan veliki ezijet, tako da islam svakako to sprečava. Svakako ja lično iz svog nekog životnog iskustva smatram da je najbolje da čovjek postavi neke zapreke, da li će to biti neka stora, zavjesa, neko platno, da uopće golubovi nemaju pristup balkonu, a ako već to čovjek ne bi uradio, pa osjeti da su neke ptice počele praviti gnjezda, ima pravo da im to pokvari kako bi onemogućio da se nastane na njegovom balkonu zbog ezijeta koji će sigurno doživjeti ako to dopusti.